A Federalni zavod za zapošljavanje i udruženje poslodavaca federacije danas su radi poboljšanja efikasnosti funkcioniranja tržišta rada i unapređenja međusobnih odnosa potpisali sporazum o saradnji. Federalni zavod za zapošljavanje sporazumom se obvezao da obavještava udruženje poslodavaca o projektnim aktivnostima i mjerama aktivne politike zapošljavanja, da će oglase dobijene od poslodavaca objavljivati na svojoj internet stranici, kao i da će u većim birojima za zapošljavanje pokrenuti uvođenje šaltera isključivo za pružanje usluga poslodavcima. Mi ćemo zajednički djelovati kad su u pitanju i sajmovi zapošljavanja, tako da prezentujemo naše kapacitete, mogućnosti kako kadrova, tako i sposobnost i mogućnost zapošljavanja kod poslodavaca. Dalje, zajednički ćemo sigurno djelovati i u pravcu Ministarstva obrazovanja da bismo proizvodili kadar koje tržište traži, a ne da ih proizvodimo za biro rada. Udruženje poslodavaca federacije se obvezalo da će zavodu dostavljati oglase, odnosno konkurse o slobodnim radnim mjestima, podatke o zapošljavanju nezaposlenih osoba, kao i raditi sa zavodom na prekvalifikaciji radnika. Mi bi htjeli da imamo ulazne podatke kad govorimo o razvojnim projektima, gdje ih usmjeravati. Nama nije cilj poslodavcima, ako razgovaramo o nekakvoj razvojnoj politici Bosne i Hercegovine, da bude sve skoncentrisano u velikim mjestima i da dolaze ljudi u velika mjesta, nego jednostavno da imamo podatke da u pojedinim mjestima koja je radno sposobna snaga, gdje se može usmjeravati određeni projekti i da zajednički radimo i na dokvalifikaciji, prekvalifikaciji i svim onim aktivnostima u toku što bržeg zapošljavanja. Imamo već ukazao i na neophodnost izmjene općeg kolektivnog ugovora i donošenje zakona o radu i zakona o posredovanju i zapošljavanju, istaknuši da BH Privreda više nema vremena da čeka na novo zakonodavstvo.